Ja sam Marko, imam 34 godine i već imam 13 godina dijagnosticiran ankilozantni spondilitis. Čitavo skoro vrijeme sam na razno raznim terapijama koje mi pomažu da mogu živjeti normalno, mislim što normalnije, bez bolova i bez ukočenosti. Znači lijekove konstantno koristim u nekom obliku. Za bioterapiju sam čuo prije par godina, ali nisam se nikako odlučio na to krenuti. Sve do početka srpnja ove godine, znači 2012. Znači došao sam kod Ivana na terapiju i to je bilo prvi put, znači u tih 13 godina da mi je nakon terapije da sam bio relativno, da sam mogao funkcionirati normalno bez jako velike kočenosti, bez jako velikih bolova, da nisam trebao koristiti nikakve lijekove. To je trajalo neko vrijeme, u stvari to je trajalo oko 3 tjedna i onda mislim ponovo mi je došlo opet staro stanje, ali opet u dosta umanjenom obliku. Ponovio sam još par puta terapiju i svaki put je isti scenarij. Poslije terapije osjetim poboljšanje, smanji se bolovi, smanji se ukočenost, funkcioniram puno normalnije. Ne koristim, znači ne trebam koristiti ove lijekove protiv bolova, znači konkretno koristim indometacin. Osim spondilitisa, još imam nuspojavu i uveitis, koji je isto kroničan, isto je 13 godina već prisutan. I primjećujem također da nakon, znači od prve terapije, da su mi se smanjili, znači da mi je period između upala duži, a da je intenzitet, znači da je jačina upala kraća, tako da manje trebam kapati. Sve u svemu posjetio sam što objektivno, što subjektivno, jako, jako veliko poboljšanje. Što, mislim, s obzirom da sam bio na lijekovima protiv bolova i protiv upala 13 godina, za mene je ovo fenomenalna stvar da mogu barem 2-3 tjedna do sljedeće terapije biti ne trebam ništa koristiti. Da mogu biti bez bolova i bez upale. Odnosno bez tolike ukočenosti da mogu raditi neke stvari koje nisam mislio da ih mogu raditi bez da ne popijem protiv bolova lijek. Znači, sagibanja, klečanja, tako neke stvari, neke fizičke aktivnosti. Pogotovo još bitna stvar je da mi se san poboljšao u smislu da lakše spavam. Znači prije bi se ponekad budio, dosta bi se često budio po noći, ali jednostavno bi me ukočenosti bolovi probudili. Pogotovo ako ne bi popio tabletu, znači ako ne bi popio tabletu prije spavanja. Sad se probudim možda jedanput, dvaput tijekom noći, samo čisto da promijenim stranu, ali to nisu, znači ne osjećam bolove. Kad se probudim osjećam se puno odmornije ujutro i sve u svemu mi je puno, puno, puno bolje nego prije nego što sam krenuo uopće na terapiju. Tu sam došao ili više nisam, čisto je o tome bila zadnja slamka spasa da nešto pokušam učiniti vezano, da pokušam što manje lijekova koristiti. A sad mi se promijenilo potpuno mišljenje vezano za ovo, pogotovo što sam saznao, znači, u razgovoru s terapeutima i nešto sam sam proučavao po internetu. Da iza svega toga stoji u stvari puno teoretskih postavki iz fizike, iz biokemije, iz grana znanosti koje je zapadnjačka znanost iznjedrila. Da se sve u stvari zanima, znači da nema to nekog nadnaravnog rada, da se sve te neke stvari jednostavno mogu objasniti zapadnjačkim znanošću.
da nije to... Prije sam mislio stvari da je to... Da je to stvarno čovjek mora biti s tim rođen da bi mogao to raditi. A sad, proučavajući malo i slušajući ovoga Ivana, shvatio sam da je to... Da to nije tako. Da je to jednostavno nešto što čovjek može naučiti i to je to. Sad sam bio 4 puta na terapiji, znači 4 puta, znači jedan tretman, jedan tura traje 4 dana, znači ukupno sam znači bio 16 dana u razmaku od 3 mjeseca, u stvari 3,5 mjeseca i normalno pošto vidim poboljšanja, dalje planiram dolaziti ovdje redovno, kako bi mi se, mislim, kako se naravno da će mi se još poboljšati ovoga trenutna situacija.